Banka humanog mlijeka je ustanova koja prikuplja, obrađuje, pohranjuje i izdaje mlijeko na zahtjev liječnika. Majke koje žele darivati mlijeko javljaju se u banku te ispunjavaju prijavu za darivanje i upitnik za procjenu darivateljice. Darivateljice dobivaju set za izdajanje viška mlijeka u kojem se nalazi sva potrebna dokumentacija, prazni spremnici za mlijeko, čip za mjerenje temperature zamrzivača, naljepnice kojima se označavaju spremnici s mlijekom, vreća koja odvaja mlijeko od drugih namirnica u zamrzivaču. Važno je da mlijeko koje žele darovati imaju u suvišku, da ga njihovo dijete dobiva dovoljno i zadovoljavajuće napreduje. Darivateljice se izdajaju u vlastitom domu, posredstvom izdajalice ili ručno, u vrijeme koje njima i njihovom djetetu odgovara. Tijekom izdajanja i darivanja mlijeka u banku, potrebno je pridržavati se uputa o higijeni ruku, dojki i izdajalice. Prije svakog izdajanja potrebno je oprati ruke vodom i sapunom, te ih obrisati jednokratnim papirom za ruke. Izdajalicu je potrebno nakon svakog korištenja oprati vrućom vodom i sapunom, a najmanje jednom dnevno sterilizirati prokuhavanjem na 100 stupnjeva Celzijusa, u trajanju od najmanje 5 minuta. Tijekom izdajanja vodi se dnevnik u koji se upisuje svako pojedino izdajanje mlijeka, te se spremnik sa mlijekom označava podacima darivateljice, datumom i vremenom izdajanja. Nakon izdajanja mlijeko se zamrzava unutar 24 sata i do prikupa čuva u kućnom zamrzivaču u kojem se kontinuirano bilježi temperatura. Nakon što darivateljica prikupi najmanje 2 litre viška mlijeka, dogovara se prikup u njezinom domu. Vozilom banke mlijeka prevozi se u hladnoj komori i termoizolacijskoj torbi mlijeko u banku, održavajući pritom hladni lanac. Prilikom prikupa mlijeka izvade se uzorci krvi za testiranje na biljege zaraznih bolesti. Preuzme se zamrznuto mlijeko i dokumentacija, te se preda novi prazni set za izdajanje. U banci se radi ulazna kontrola darovanog mlijeka. Ona obuhvaća provjeru zapisa o zdravstvenom stanju darivateljice i ukućana za razdoblje u kojem je mlijeko izdojeno, provjeru uvjeta pohrane mlijeka u domu darivateljice, uvjeta prijevoza, stanja spremnika s mlijekom kod primitka, te se određuje volumen mlijeka vaganjem. Ako su propisani zahtjevi ispunjeni i prispjeli nalazi darivateljice na biljege krvlju prenosivih bolesti negativni, mlijeko se odobrava za pasterizaciju. Prije pasterizacije mlijeko se otapa kroz 24 sata na plus 4 stupnja Celzijusa, te se unosi u prostor čiste sobe. Mlijeko se obrađuje u čistoj sobi s kvalitetom zraka klase D. U sigurnosnom kabinetu pripremaju se mješavine mlijeka jedne darivateljice volumena do 2 litre izdajane kroz prosječno 10 do 14 dana. Iz mješavine od 2 litre mlijeko se rastače u spremnike od 50 ml te priprema za pasterizaciju. Svaki pojedini spremnik zatvoren je sigurnosnim varom, indukcijskim zavarivačem. Pasterizira se holderovom metodom, što uključuje zagrijavanje mlijeka na temperaturu od 62,5 Celzijusa kroz 30 minuta.
Iz mješavina sirovog mlijeka uzimaju se uzorci za mikrobiološku kontrolu i određivanje prehrambene vrijednosti svake pojedine mješavine. Za kliničku primjenu koristi se samo mlijeko koje je prije pasterizacije imalo dozvoljen ukupan broj bakterija, a nakon pasterizacije nema bakterija. Svim proizvedenim mješavinama određuje se prehrambena, masti, bjelančevine, ugljikohidrati i kalorijska vrijednost na analizatoru ljudskog mlijeka. Mlijeko se pohranjuje u karantenu nakon pasterizacije na temperaturu od minus 30 stupnja Celzijusa do prispijeća nalaze mikrobiološke kontrole. Po jedan spremnik pasteriziranog mlijeka iz svake mješavine uzima se za kontrolu nakon postupka pasterizacije. Sa odjela za intenzivno liječenje novorođenčadi i drugih pedijatrijskih odjela u banku se upućuje zahtjev za darovanim pasteriziranim mlijekom. Djelatnice banke prema zahtjevima odjela i stanju zaliha u banci određuju koje će mlijeko izdati za potrebe prehrane najugroženije skupine novorođenčadi i dojenčadi. Mlijeko se iz banke izdaje zamrznuto, te ima rok valjanosti 3 mjeseca od datuma pasterizacije. Na odjelu se mlijeko prije primjene postepeno otapa na plus 4 stupnja Celzijusa, a potom zagrije na plus 37 prije primjene u potrebnog primatelja. Pasterizirano darovano humano mlijeko izdaje se samo na zahtjev liječnika koji skrbi o djetetu u potrebi. Onoj djeci koja nemaju dovoljno mlijeka, vlastite majke, hrana, ali i lijek. Pomaže u prevenciji crijevnih komplikacija nedonošćadi, boljem podnošenju hrane, rastu, razvoju i napretku. Banka humanog mlijeka spaja plemenite majke darivateljice i najmanje među nama, novorođenčad i dojenčad u potrebi.